Farmer otvara kutiju od 50 pilića. Do jutra je 7 mrtvih. Bez kihanja, bez bolesti, bez ikakvog znaka da nešto nije bilo u redu prethodne večeri. Jednostavno su nestali. I evo dijela koji će vas progoniti. Učinio je sve što mu je rečeno da učini. Ispravno je postavio temperaturu. Stavio je svježu prostirku. Napunio je pojlice čistom vodom. Učinio je ono što mu je savjetovao svaki vodič, svaki susjed, svaka trgovina s točnom hranom. Pa ipak je izgubio ptice. Taj farmer nema lošu sreću. Taj farmer nije nemaran. Taj farmer ste većina vas koji ovo sada gledate. Jer ubojica broj 1 tek izlegnutih pilića nije bolest. Nije hladnoća, nije svježa hrana, nije prljavo sklonište. To je nešto što se događa u prvih 10 minuta nakon što ti pilići stignu. Nešto tako malo da je zanemareno. Tako obično na vidiku da to ne možete ni dovesti u pitanje. Dajete IM vodu, običnu, čistu, normalnu vodu i osjećate se dobro zbog toga. Osjećate da jam pomažete, gledate ih kako piju i mislite, gotovo je, sada su dobro, ali nisu dobro. Nešto je već počelo ići po zlu unutar njihovih sićušnih tijela. Nešto što ne možete vidjeti, nešto što se izvana neće vidjeti satima. A dok primijetite oslabljene noge, zatvorene oči, pile koje leži na boku dok se ostali kreću, već je prekasno. To pile je već bilo mrtvo u trenutku kada je popilo običnu vodu i ništa drugo. Sada, prije nego što mi proturječite, prije nego što kažete ja sam uvijek tako radio i moji su pilići preživjeli. Da, neki su preživjeli, ali koliko ih nije. Koliko ste ih izgubili u prvom tjednu i jednostavno to prihvatili, nazvali to normalnim, rekli da je to tako s pilićima. Ali što ako to nikada nije bilo normalno? Što ako je svako pile koje ste pokopali u tom prvom tjednu uginulo zbog nečega što ste mogli spriječiti s 3 stvari koje već stoje u vašoj kuhinji? Ne lijekovi, ne skupi dodaci, ne injekcije, 3 obična sastojka pomiješana u 60 sekundi dana u prvom satu. To je sve. A razlika između farmera koji izgube 15% jata u prvom tjednu i onih koji ne izgube gotovo ništa svodi se na to znaju li ili ne ovu formulu. Nije sreća, nije genetika. To je prozor od 10 minuta koji većina ljudi potpuno propusti. Do kraja ovog videa točno ćete znati koja su to 3 sastojka, točno kako ih pomiješati i točno kada ih dati. Znaćete zašto djeluju, znaćete što se događa u tijelu pileta kada sve učinite ispravno i nikada više nećete gubiti ptice na isti način. Ali prvo morate razumjeti što se stvarno događa unutar tih pilića u trenutku kada stignu na vašu farmu. Jer ono što se događa u njihovoj krvi, u krijevima i u mišićima puno je gore nego što mislite. Zavirimo upravo sada u tijelo pileta u trenutku kada stignete na svoju farmu, jer ono što vidite izvana, lijepa ptica koja cvrkuće i kreće se, laž je. Iznutra se to pile raspada, evo što vam nitko ne govori. Od trenutka kada je to pile izašlo iz jajeta u inkubatoru, počelo je trošiti energiju. Brzo je sortirano, stavljeno u kutije, utovareno u vozilo, treskano satima po neravnim cestama, bez hrane, bez vode, bez odmora. Dok ne stigne u vaše ruke, sićušno tijelo radilo je na prazno satima, a ponekad i cijeli dan. Razina šećera u krvi pala je opasno nisko, mišići su slabi, organi rade sporo, a energija s kojom se rodilo, mala rezerva iz žumanjka, gotovo je iscrpljena. Ali to je samo prvi problem, drugi je još gori. Tijekom transporta to pile je izgubilo elektrolite, natrij, kalij, te nevidljive minerale koji održavaju stanice funkcionalnima, koji čine da voda zapravo ostane unutar tijela umjesto da prođe izravno kroz njega. Dakle, čak i kada to pile pije, ono je još uvijek dehidrirano. Voda ulazi, voda izlazi, ništa se ne zadržava. Vidite ih kako piju i osjećate olakšanje, ali iznutra se ništa ne apsorbira onako kako bi trebalo. Tijelo ne može zadržati ono što mu je očajnički potrebno. A zatim postoji i treći problem, onaj o kojem gotovo nitko ne govori, crijeva. Tek izlegnuto pile. Ima široka, otvorena crijeva, nepotpuno razvijena, nezaštićena. To je kao vrata bez brave. Tko god ili što god uđe prvi, dobre bakterije ili loše bakterije pobjeđuje. To je prozor kolonizacije. Ako se štetne bakterije prve nasele, to će se pile mučiti cijeli ostatak života. Loša probava, spor rast, slab imunitet,
a nikada nećete znati zašto. Jer je počelo ovdje, u ovom nevidljivom trenutku kojem nitko nije posvetio pažnju. Dakle, sada vidite potpunu sliku. 3 sustava otkazuju odjednom. Energija je iscrpljena, elektroliti iscijeđeni, krijeva nezaštićena. I što većina farmera daje? Običnu vodu. Obična voda nadoknađuje tekućinu. Samo jednu od 3 stvari. Ne vraća energiju, ne nadoknađuje izgubljene elektrolite i ne čini apsolutno ništa za zaštitu tih širom otvorenih krijeva. Jedan problem dotaknut, 2 ostavljena potpuno zanemarena. A ta 2 zanemarena problema su oni koji ubijaju piliće prije vikenda. Budimo iskreni na trenutak. Davali ste običnu vodu svojim pilićima cijeli život. Vaš otac je to radio, vaš susjed to radi, tip u trgovini s točnom hranom rekao vam je da to radite. I nitko to nije doveo u pitanje. Zašto biste? To je praktički, voda znači život. Voda je prva stvar koju treba svako živo biće. Dakle, kada ti pilići stignu, iscrpljeni, stresirani, krhki, dajete i vodu. I osjećate da je to ispravna stvar. Ali ovdje se sve kvari. Obična voda radi samo jedan posao. Ona nadomješta tekućinu, to je sve. Ispunjava prostor, gasi žeđ, ali ne popravlja ono što je zapravo pokvareno unutar tog pileta. Razmišljajte o tome ovako. Crijeva. Obična voda gleda na ta 3 problema i rješava jedan. Možda. Šećer u krvi još uvijek opasno nizak. To pile još uvijek neće jesti. Još uvijek se neće snažno kretati. Još uvijek troši svoju posljednju rezervu energije, a ništa ne dolazi zauzvrat da je nadomjesti. Elektroliti još uvijek nedostaju. Natrij i kalij još uvijek nisu tamo. Dakle, vodu koju dajete, tijelo ne može ni zadržati kako treba. Voda ulazi i prolazi izravno kroz njega. Mislite da hidratizirate tu pticu? Ne radite to. Crijeva. Ne. Još uvijek širom otvorena. Još uvijek nezaštićena. Još uvijek čekaju bilo koju bakteriju koja prva stigne do njih. A obična voda ne nosi ništa što bi pomoglo. Nikakvu kiselost, nikakvu obranu, ništa. Dakle, što se zapravo događa kada poravnate te pojilice s čistom i običnom vodom? Gledate svoje piliće kako piju i polako zaostaju. Neće svi uginuti, ali neki hoće. A oni koji prežive, počinju slabiji. Rastu sporije. Jedu više, ali manje dobivaju na težini. I provodite tjedne pitajući se što je pošlo po zlu. Kada je odgovor bio upravo ovdje, u ovom trenutku, u ovoj čaši obične vode u koju su svi imali povjerenja, ali koju nitko nije doveo u pitanje. Ovdje počinje tiha smrtnost. Ne s virusom, ne s lošim vremenom, već s prazninom, nevidljivom prazninom. Između onoga što je pile trebalo i onoga što je zapravo dobilo. A ta praznina počinje u prvih 10 minuta. Koliko ste pilića izgubili ne znajući ovo? Koliko je serija počelo sporo i nikada se nije oporavilo, zbog nečega tako jednostavnog? Dakle, koji su točno? 3 dijela koja nedostaju. Prva stvar koju to pile treba nije voda, to je energija. Upravo sada, u trenutku kada stigne, njegov šećer u krvi je opasno nizak. Sagorijevao je gorivo trenutka kada se izlagao. Sati transporta, bez hrane, bez odmora, samo stres, kretanje, toplina i buka. Dok otvorite tu kutiju, pile radi s posljednjim resursima. I evo što nizak šećer u krvi čini malom piletu. Prestaje jesti. Ne zato što nije gladno, već zato što fizički ne može. Nema potrebnu energiju da ode do hranilice. Nema snage kljucati. Noge mu se čine teškima. Oči mu se počinju zatvarati. Stoji na jednom mjestu dok jači prolaze preko njega. Gledate to pile i mislite da je bolesno, ali nije. Izgladnjalo je za glukozom. I ako ne dobije energiju brzo u tom prvom satu, ulazi u ciklus iz kojeg više ne može pobjeći. Preslabo da jede, preslabo da pije kako treba, preslabo da se natječe. Zaostaje. Pregaženo je. Gurnuto je u kut, a do jutra ono je to koje leži na boku. Ne od bolesti, već zbog praznog spremnika koji nitko nije napunio. Dakle, kako to riješiti? Šećer. Jednostavan, običan šećer. Tip koji upravo sada stoji u vašoj kuhinji. 1 čajna žličica. To je sve. 1 čajna žličica šećera na 1 litru vode. Miješajte dok se ne otopi. I dajte pilićima to prije bilo čega drugog.
Ono što se zatim događa je gotovo trenutno. Taj šećer brzo dospijeva u krvotok, brže nego što bi mogla bilo koja hrana, jer se tekućina apsorbira brže od krute hrane. Glukoza ulazi u krv, energija raste, pile se počinje kretati, počinje gledati oko sebe, prije nego što samo ode prema hranilici. Upravo ste dali njegovom tijelu iskru koja mu je potrebna. 1 žličica, 1 litra, 60 sekundi za pripremu. I može značiti razliku između pileta koje preživi noć i onoga koje ne preživi. No, sama energija neće održati to pile na životu. To je dio koji prevari svakog farmera. Gledate svoje piliće i mislite, eto, sada su hidratizirani. Ali nisu, i to je zamka o kojoj vas nitko ne upozorava. Jer pile može piti vodu cijeli dan, a ipak biti dehidrirano. Dakle, ovdje dolazi, kao što sam rekao, šećer. Zatim imamo vrh noža soli, samo jedan mali vrh obične kuhinjske soli. U istu litru vode sa šećerom. To je sve. Taj mali vrh noža vraća razinu natrija točno onoliko koliko je potrebno da tijelo ponovno počne zadržavati vodu. Vrata se ponovno otvaraju. Stanice počinju apsorbirati. Prava hidratacija počinje. Ne samo pijenje, već stvarna apsorpcija. Ali slušajte pažljivo. Vrh noža znači vrh noža. Ne žlica, ne pola čajne žličice. Previše soli uništit će bubrege pileta brže nego nedostatak soli. Ovo nije situacija u kojoj više znači bolje. Jedan mali vrh noža, ništa više. Da vam je netko ovo rekao ranije, koliko bi ptica još živjelo? Koliko je pilića pilo vodu točno ispred vas, a ipak uginulo dehidrirano? Ali čak i s vraćenom energijom i hidratacijom koja konačno funkcionira, još uvijek postoji tiha prijetnja. Energija je vraćena, hidratacija funkcionira. Mislili biste da je to pile sigurno? Nije. Jer postoji i treća bitka koja se odvija unutar tog sićušnog tijela. Crijeva. Tek izlegnuto pile ima crijeva koja su praktički prazna. Ništa, širom, otvoreno, bez dobrih bakterija, bez loših bakterija. Još ništa, samo čist, nezaštićen prostor koji čeka da bude ispunjen i tko god ga prvi ispuni, pobjeđuje. To se zove prozor kolonizacije i događa se upravo sada. Ako štetne bakterije uđu prve, one se naseljavaju, one se razmnožavaju, preuzimaju kontrolu, apsorbirat će hranjive tvari polako, pile će rasti slabije od ostalih, čak i ako jede istu količinu. A tjednima kasnije, kada primijetite pticu manju od ostalih koja stalno zaostaje, uvijek straga, nećete to povezati s ovim trenutkom. Dakle, kako ga obraniti? 1 čajna žličica jabukovog octa ili nekoliko kapi svježeg limunovog soka u istu litru vode sa šećerom i solju. To je sve. Ta mala količina prirodne kiseline blago snižava pH u crijevima, dovoljno da okoliš učini neugodnim za štetne bakterije. Sada imate potpunu formulu. Šećer za energiju, sol za apsorpciju vode i ocat za zaštitu probave. Ovo nije samo voda, ovo je slamka spasa. Farmeri koji koriste ovu mješavinu u prvim satima ne samo da smanjuju smrtnost, već uzgajaju ptice koje su snažnije od prvog dana. Ne prepuštajte sudbinu svojih pilića slučaju. 10 minuta pripreme, 3 sastojka iz kuhinje i cijeli život zdravog rasta pred njima. To je razlika između nade da će preživjeti i osiguravanja da hoće. Uspjeh počinje s prvim gutljajem. Pa, recite mi, jeste li ikada probali ovaj recept? Jeste li znali za njega ili ćete ga isprobati u budućnosti? Hvala na gledanju i nadam se da vam je ovaj materijal pomogao.